About Kularis. I think we will have to buy a new fuselage and try to set it up again. Paul some COVID. Najmanje nada. Najljepši je bio mentor Salve Čepunović. Kad ti je najljepši, onda ostaješ bez njega. Trebalo je da bude prelijepo. Tako lijepa, uvijek se sjećam nje. Bila je tako lijepa, kao tog jutra dan. Divna je ona bila, kada sam ostao sam. Više se nismo sreli, jer nju je odnio dan.